Sve skupa isto tako srdačno pozdravljam, nadam se evo, da ćemo se dobro surađivati u periodu koji je pred nama. Ovim putem bi se prije svega zahvalio Hrvatskom saboru, evo, koji je danas dao povjerenje meni i kolegi Bačiću, isto tako predsjedniku vlade kao i samoj vladi. Evo, nadam se da će svojim iskustvom i znanjem dati doprinos u radu Hrvatske vlade u razdoblju koje je pred nama. Pred nama su dva ključna cilja što se tiče EU fondovske politike i Ministarstva regionalnog razvoja fondova Europske unije. Prije svega to je završetak tekuće financijske perspektive, prve pune financijske perspektive u kojoj se Hrvatska financira sredstvima Europske unije kao članica Europske unije i perspektive u kojoj se puno toga napravilo, u kojoj smo puno toga naučili, gdje smo praktički imali prilike vidjeti da u svim dijelovima Hrvatske se realiziralo nešto iz europskih fondova, zapravo nema županije, općine, grada u kojoj se nešto iz europskih fondova nije realiziralo. Sada je na nama da jednako tako do kraja ove godine, koja je završena godina u financijskoj perspektivi iz europskih fondova, iskoristimo sva sredstva koja su nam stavljena na raspolaganje. Sada smo negdje na 80% isplaćenih sredstava. Vjerujemo da smo na dobrom putu i da ćemo sa jednim dodatnim angažmanom, ubrzavanjem svih procesa koji su potrebni da se ta sredstva realiziraju, da ćemo ta sredstva realizirati na zadovoljstvo svih korisnika europskih sredstava. Drugi važan cilj koji se nameće obzirom na to gdje se danas nalazimo je ulazak u novu financijsku perspektivu, odnosno organizacija kompletnog sustava za financijsku perspektivu 2021-2027, što znači da nas očekuje 9 milijardi eura novih sredstava iz europskih fondova i Ministarstvo regionalnog razvoja fonda Europske unije koje je odgovorno za organizaciju sustava europskih fondova, dužno je u što skorijem roku organizirati sustav i sve procese koji su potrebni da se ta sredstva pravovremeno, adekvatno kanaliziraju prema svim krajevima Republike Hrvatske. To je iznimno važno kako bi se pokrenuo novi investicijski ciklus u Hrvatskoj, te kako bi u sljedećem desetljeću za ostvarili sve one ciljeve koje kroz europsku i fondovsku politiku želimo ostvariti, od ulaganja u konkurentnije, inovativnije gospodarstvo, zatim značajnih ulaganja u području zelenih politika, ulaganja u održivi promet, ulaganja u zdravstvo, obrazovanje, ulaganje u škole, vrtiće i sve ostalo što je pratila fondovska politika u ovom periodu sada, te poseban iskorak vjerujem da ćemo uspjeti napraviti u pogledu regionalnog razvoja, gdje ćemo sa novim instrumentima koje planiramo realizirati kroz novu financijsku omotnicu još više se približiti svim krajima Republike Hrvatske i to onim posebno koji su slabije razvijenima od sukladno programu Vlade Republike Hrvatske, dakle od Dalmatinske Zagore, Slavonije, Baranje, Srijema, Banovine, sjevera Hrvatske, Banovine, tako da praktički Like, tako da svih krajeva zapravo Republike Hrvatske koji su u nekim dijelovima ili u svojim regijama imaju jedinice lokalne samouprave koje su slabije razvijene, dakle moramo uvoditi ujednačenu regionalnu politiku prema svima njima. Vjerujem da ćemo tome uspjeti, da je ispred nas desetljeće razvoja i prilika kakvu nikada nismo imali do sada, jer je Hrvatsko stavljeno na raspolaganje nikada više sredstava iz europskih fondova, ali nije to samo prilika, to je veliki izazov kako za sustav, tako i za sve one koji se bave i provode europske fondove, no gledam na to sa optimizmom i vjerujem da ćemo u tome uspjeti. Vaši predstavnici nisu odlazili baš na najmirniji način, stavili to nekakav dodatni pritisak na. Pa svjestan sam pozicije u kojoj se nalazi, svjestan sam odgovornosti ove pozicije, već sam 2 godine ovdje u sustavu pri vladi, državni tajnik isto u Ministarstvu regionalnog fonda Europske unije. Prije toga, evo, ukupno skoro 15 godina sam bavim se u fondovskom politikom, kako na lokalnoj i regionalnoj razini, tako i ovdje sad na nacionalnoj, tako da sam svjestan odgovornosti i izazova koja nosi ova funkcija, međutim, s druge strane, čast mi je raditi u vladi koja, evo, ima priliku postići te velike rezultate, posebice u kontekstu europskih fondova s kojima sada možemo uistinu napraviti puno za Hrvatsku i nikada više i to je jedan svakako i stručni i moralni svaki drugi izazov i za mene kao pojedinca. Hvala.